Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme ode Isus iz Samarije u Galileju. Sam je izjavio da prorok nema časti u svom zavičaju. Kad je dakle stigao u Galileju, Galilejci ga lijepo primiše, jer bijahu vidjeli što je sve učinio u Jeruzalemu za blagdan, jer su i oni bili uzišli na blagdan. Dođe dakle ponovno u Kanu Galilejsku, gdje bijaše pretvorio vodu u vino. Ondje bijaše neki kraljevski službenik koji je imao bolesna sina u Kafarnaumu. Kad je čuo da je Isus došao iz Jude u Galileju, ode k njemu, pa ga moljaše da siđe i ozdravi mu sin, jer je već samo što nije umro. Na tomu Isus reče: ako ne vidite znamenja i čudesa, ne vjerujete. Kaže mu kraljevski službenik: gospodine, siđi dok mi ne umre dijete. Kaže mu Isus: idi, sin tvoj živi. Povjerova čovjek riječi koju mu reče Isus i ode. Dok je on još silazio, pohite mu u susret sluge s vješću da mu sin živi. Upita ih dakle za uru kad mu je krenulo nabolje. Rekoše mu: jučer oko 7 ure pustila ga ognjica. Tada razabra otac da je to bilo upravo onog časa kad mu Isus reče: sin tvoj živi. I povjerova on i sav dom njegov. Bijaše to drugo znamenje što ga učini Isus po povratku iz Judeje u Galileju. Hvala si Marija, dragi prijatelji smokvaši. Iznad mene nema nikakve smokve, a iza mene vidite grobinštinu, vidite grobničke Alpe, a tamo iza kamere je rijeka. Tako da danas imate priliku vidjeti što se to sve krije iza rijeke, kakve ljepote ima oko rijeke. I to je nešto što je Bog nama dao. I mi se veselimo i što i drago nam je što djelujemo i radimo na upravo na ovom području za koje neki kažu da je teško. A nije, nisu bilo lako. Dakle, u današnjem evanđelju vidimo kako Isus iz Jeruzalema vrati u Galileju preko Samarije. I tamo su bili neki Galilejci koji su vidjeli znamenja koje Isus učinio u Jeruzalemu. I onda su ga počeli respektirati. Isus je bio najprije u Nazaretu i tamo ga baš nisu najbolje prihvatili, da čak su ga htjeli ubiti. I sad su oni vidjeli ta čudesa. I Isus ih je počeo zanimati. Imali su respekta prema njemu. Ali više zbog toga jer je on činio nekakva čuda. I pristupali su mu zato jer su bili znatiželjni. I jer su vidjeli da je on nešto drugačiji. Međutim, nije bilo prave vjere. I kada dođe kraljev službenik, a ako se ne varam, tad je kralj bio Herod, i traži ozdravljenje s njegovoga sina koji je na umoru, Isus prigovara. Kaže: ako ne vidite čudesa i znamenja, ne vjerujete. I što nam zapravo Isus time želi reći? On nam želi reći da on nije došao svojim čudesima nas zabavljati. Svjesni smo da gospodin čini čudesa i danas. Da gospodin čini znakove danas i samo često puta ih mi ne vidimo. Međutim, razlog zbog kojeg Bog čini čudesa i znakove je da mi povjerujemo u njega. A šta znači vjerovati u njega? Pa ja vjerujem da većina vas koji ovo gledate, vjerujete da je Bog trojedini Otac, Sin i Duh Sveti. Vjerujem da vi vjerujete da je Isus Krist živio, da je uskrsnuo. Vjerujem da vi vjerujete da je Bog danas djeluje. Međutim, pitanje je da li ta vjera označava da mi imamo jedan prisan, intiman život s njime. E, to je vjera. Vjera znači povjerenje. Vjera znači da ja živim zajedno sa svojim Bogom.
da tražim njegovu volju, da u srcu želim učiniti ono što je njemu drago. Dakle, vjera bez povjerenja je nevjera. Tražimo Gospodina u želji da budemo zajedno s njime. Ne budimo samo oni koji traže čudesa. Ne budimo kao oni Galilejci koji respektiraju Isusa zato što je drugačiji. Budimo kao kraljev službenik koji je povjerovao, a da nije vidio kako mu Isus konkretno ozdravlja sina. Ali se kasnije osvjedočio. Gospodin nas neće ostaviti bez potvrde da je on s nama tu. Amen.